sad jedan glumac koji je glavna sporedna uloga, koji nekako meni on pravi bio ono zagrebački hrvatski glumac, mada on nije iz Zagreba, on je iz Pakraca, to je Žarko Potočnjak. A nekako kao i Franjo Majetić, po meni oni mogu imati veće uloge. Recimo ovaj, kako se zove, Zvonko Torjanac nije, ali Žarko Potočnjak definitivno je mogao da odigra, i imao je neke uloge koje su bile recimo kao u Glembajevima. Ovaj, je li tu, kad ja govorim znači o glumcima, ja kažem ima glumaca koji su za pozorište, ima glumaca koji su za televiziju, imaš glumce koji su za film, koji kamera hoće, njega je htjela kamera. Šteta što nije više glumio. Mislim, s njima je relativno mnogo filmova za TV i za ovaj film, ali 75 uloga imao. I rođen je 46. godine u Pakracu, a umro je 2021. u Zagrebu. I one zadnje neke filmove koje sam ja gledao u Hrvatskoj bile su uglavnom te neke epizode. Recimo, glumio u Duga mračna noć onog, ja mislim, Nijemca, nekog Volksdeutschera je glumio. Ovaj, kako se zove, ne znam sad, već se ne sjećam. Ali, ovaj, i glumio ovom filmu što sam ga prije neki dan opisao, ja ću ovdje, pa nek me uhvati, vala, znaš šta, Beograd i gužve i kamere, sata ja vidim za to što... Pa crveno ti je, gospođo, i tebi, gospodine, crveno. Elem, Žarko Potočnjak je mogao da ovaj, odigra bolje. U Nebeskim pticama je glumio na, gdje su na dva prevaranta. Nekako je meni on tu bolje odigrao. Nego ovaj lik koji je glumio glavnu ulogu. Kako se zvao onaj... Onaj jedan, ja mislim da je musliman. Glumio je poslije po ovim hrvatskim sapuncama, ali Žarko Potočnjak je tu njemu odigrao, uzeo mu je glavnu ulogu. On glumio je dva neka sitna prevaranta koji kroz čitav period između dva svjetska rata i poslije... Ovo vidi ko ona ide. Ko Ghostbusters idu. Vidi ko je gledao film ovaj, Isterivači duhova, i kad vidi ove sa blinkerima kolone, odmah se sjeti Isterivača duhova, jel, ovi funkcioneri naši kad ovako voze ispred, vidiš ti kako to ide. Kao Dan Aykroyd i ovaj Harold Ramis i Bill Murray u mom omiljenom filmu idu na onaj, kako se zove, da se sa gozerom, evo vidiš, sa gozerom da se biju. Ovaj, nekakav škod, šta je ovo, majko Bože, dolazi neki funkcioner. I uglavnom Žarko Potočnjak je mogao bolje da odigra. Glembajevima je meni odličan bio kao advokat, jel, koji oslobađa ovu groficu Glembaj, jel. Onda Večernji zvonima je odličan bio od Zafranovića, odlična epizoda. I simpatično, recimo, u Zamkama je glumio. Glumili su ovi prijatelji u Zamkama. Zamke su bile Joza daje vode, jel? Kultni psiops, kultna psiops serija 80-ih uz Brisani prostor. I šta je još ostalo njegova? Onaj film opisao sam ga ja. Branka Ivan, jel, Zločin u školi. Gdje je glumio onog blesavog profesora likovnog koji... Ali tu je više, eto, tu je recimo uloga gdje ti vidiš kako glumac onaj može fenomenalno dodirati ako ima malo epizode. Tu njegova mimika dolazila do izražaja. Pomijenuo sam ovaj Vukovar Srećan kuć prije neki dan, tu je recimo dobro odigrao, znači tužnog čovjeka koji se ubije, jer je izbjeglica iz Vukovara. Ali recimo, eto, Žarka Potočnjaka se treba setiti kao glavne sporedne uloge, definitivno.